Što se tiče utakmice protiv Gorice I ovog vremena posle Dinama, mi smo iskoristili ta dva tjedna da malo bolje treniramo, da se uigramo, da ove nove igrače koji su došli implementiramo u naš tim. Na sreću nismo imali ozljeda, osim Masorovića koji je propustio tu utakmicu prijateljsku, malo smo imali problema sa igračima jer su neki bili za reprezentaciju, Radeljić se vratio juče, Petrović se vratio odmah posle utakmice, tako da kako danas stvari stoje, osim Radeljića koji je došao juče nije trenirao, svi su na dispoziciji, spremni smo I čekamo utakmicu u Gorici. Kako gledamo sigurno da neće biti idealni uvjeti, bit će kiša, moramo se što prije prilagoditi terenu I odgovoriti zahtjevima jer nas čeka jedna teška utakmica.